Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u Brod kulture. Evo što najavljujemo. U emisiji večeras predstavljamo Josipu Čelikovića. Riječ je o mladoj profesorici likovne kulture koja se javnosti prvi puta predstavila ove godine i to sudjelovanjem na humanitarnoj likovnoj izložbi pod nazivom Kap po kap za slap, koju je i sama inicirala prije godinu dana i to donacijom vlastitih radova. U likovnom salonu Vladimir Becić predstavila se sukupno 10 radova kombinirane tehnike. Upoznajmo Josipu. Znači sam završila srednju umjetničku školu u Osijeku, poslije toga Akademiju primijenjenih umjetnosti u Rijeci. Dakle, i evo, već dugi niz, mogu reći 15 godina aktivno istražujem na području umjetnosti, dakle različite tehnike. Inače radim kao učiteljica likovne kulture u dvije osnovne škole. Evo za početak, zašto baš škola primijenjenih umjetnosti u Osijeku? Očito je taj nekakav umjetnički poriv bio dovoljno jak da to odaberete odmah već kao srednju školu, kao nekako buduće zanimanje. Pa da, zapravo ja sam još u osnovnoj školi otkrila da me jako ispunjava to crtanje, slikanje, pa sam dosta vremena odvajala za jedan rad za nastavu likovne kulture, pa sam kući radila po 6 ili 8 sati, dakle to me jednostavno ispunjavalo. Ja sam to prepoznala kao odabir, a onda naravno i moji roditelji od kojih sam imala podršku. Uslijedila je Rijeka, evo zašto Rijeka, zašto upravo ta akademija? Pa iskreno nije bio baš odabir Rijeka, htjela sam također nastaviti na akademiji u Osijeku. Evo, imala sam priliku okušati se u poslu kao grafički dizajner, dakle ja sam završila smjer grafički dizajner u Osijeku, ali jednostavno nije mi se svidio taj posao jer htjela sam više slobode, htjela sam jednostavno krenuti od praznog papira, pa baciti se u to nekako istraživanje, u tu igru crta, oblika i boja. I evo, splet okolnosti me doveo u Rijeku gdje sam 5 godina studirala i evo, pronašla se, odnosno nastavila to svoje istraživanje, tu svoju ljubav prema različitim tehnikama likovnim. Vidimo zapravo upravo tu spajanje grafike, likovne umjetnosti, digitalnog, običnog, neobičnog. Pa da, dakle, meni je uvijek zanimljivo nešto istraživati, da meni ta umjetnost posluži kao igra. Mislim, ja i svoje učenike uvijek motiviram nekako da ne smatraju likovni kao predmetom gdje se zabavljaju, isto tako da im bude naporno, nego jednostavno svaki puta i ja osobno kada radim pokušavam otkriti nešto novo i volim jednostavno spojiti tu tradiciju. Prošla sam dosta tih tradicionalnih tehnika sa suvremenim dobom jer ne znam kako bi drugačije, a jednostavno znati željna sam pa volim istraživati i kombinirati sve te tehnike jer zapravo u svijetu umjetnosti, u tom svijetu ideja, puno toga se može izdogađati i sve dosta neograničeno i zapravo što se mene tiče mislim da mi ne bi bilo dosta još dva života da sve te ideje nekako provedem u djelo i pokažemo publici. Ovo što vidimo iza nas je jedna ovako zanimljiva igra bojama i oblicima, evo o čemu se radi? Pa radi se o malo neobičnoj tehnici, mislim meni je to uobičajeno i normalno, ali dosta kolega mi je rekao da je dosta, da su radovi suvremeni, dosta neobični. Radi se zapravo o jednostavnoj tehnici, odnosno ja sam počela raditi radove sa olovkom i sa običnim kemijskama u boji, dakle to je bila vrsta art terapije, odnosno gestalt terapije, dakle gdje sam ja nasumično samo točkala, radila točke po papiru i onda ih nasumično spajala i zatim sam mobitelom fotografirala te radove ili isječke tih radova i u sasvim običnoj aplikaciji, mislim da je bio fotokolaž, se zove tako nešto, dakle igrala se, mijenjala oblike, mijenjala boje, mijenjala efekte i onda poslije toga u grafičkom programu kompjuterskom poslagala ih sve da čine jednu cjelinu. Vidimo da ste radili zapravo kako da kažem, i nekakve klasične slikarske motive, vidjela sam tu, a i nešto posve abstraktno.
Pa da, jednostavno bila je ideja da se jednostavno igram, da krenem dakle od točke koja je početak u likovnoj umjetnosti, dakle se počinje od točke, zatim sam spajala crtama pa dodavala boje, različite efekte, tako da evo su nastali takvi radovi. Ovo je prva izložba vaša u Slavonskom Brodu, prvi put ste ovako javno pokazali rad. Tako je, da. Pa jednostavno nije bilo prilike, nisam bila baš ovdje u gradu zbog školovanja, prvo Osijek, onda Rijeka. Izlagala sam u Zagrebu, u Rijeci, u Sloveniji. Kad sam se vratila u Brod, kad sam napokon htjela malo se otvoriti prema sceni, onda sam evo imala tu nezgodnu situaciju da sam oboljela i jednostavno nakon toga sam se povukla sam se od svega, od javnosti i nekako sam htjela sama stati na noge, odnosno uz pomoć umjetnosti, uz pomoć podrške obitelji i dragih ljudi, polako stati na noge i sada kad je napokon je prošlo nekako vrijeme, onda sam odlučila da je to da napravim iskorak i da jednostavno pokažem, jer smatram da u našem gradu ima jako puno umjetnika, kako amaterskih, tako i profesionalnih, ali jednostavno mi smo i po prirodi možda takvi da smo više povučeni da radimo doma, da radimo po svojim ateljejima, pa evo nekako sam i ja prošla tu barijeru da se otvorim javnosti i pokažem radove, jer zapravo mi umjetnici ne radimo samo za sebe, nešto da se mi zabavimo, da nam bude lijepo, nego zapravo to je jedan poziv koji je ovako dosta traži da promišljamo o okolini u kojoj živimo, o svijetu u kojem živimo, o prirodi, o svemiru, da istražujemo različita područja, tako da je, evo, zapravo šaljemo jednu poruku. U svakom radu svakim radom šaljemo nekakvu poruku i zapravo meni je bitno da se pokažu ti radovi. Evo mislim tu su i radovi učenika koji su isto talentirani. Kao što ja njima uvijek kažem, umjetnost je tu, radovi su tu da se promatraju. Kao što se jedna pjesma čita, nekakva poezija ili proza, isto kao što se jedna glazbena stvar sluša, tako su slike da se tu promatraju, iako smo mi sad dosta dosta u nekom svijetu kiča i dosta toga od toga, evo meni je nekako ideja da sad u svom gradu to nekako dovedem na tu jednostavnu zapravo razinu, odnosno za tu komunikaciju gledatelja sa slikama. Čula da ste se vi sami javili udruzi Slap i da ste im željeli na neki način pomoći. Tako je. Da, ja sam se javila udruzi Slap. Vidjela sam da oni već dugi niz godina pomažu obiteljima oboljele djece od malignih ili rijetkih bolesti. Pa zapravo mene ta borba sa tom mojom rijetkom dijagnozom, sa tom teškom operacijom nagnala da radim, odnosno da nekako postanem senzibiliziranija za ljude koji su oboljeli i htjela sam dati donirati svoje radove, jer mislim imam toliko tih radova kod kuće koje stoje, nekako mi je presebično da samo radim za sebe. Mislim da je ta ideja zajedništva i međusobnog pomaganja ono što zapravo nas održava, jer uvijek sam nekako smatrala da smo svi tu zajedno s nekim ciljem i zajedno je lakše postići nekakav cilj i to zajedništvo je lijepo i plemenito. Vjerujem onda da za kraj imate puno lekcija za dati svojim učenicima, ne samo ovim likovnim, već i ovim nekako životnim. Pa tako je, da. Mislim, ja imam sreću što predajem zaista tako jedan lijep predmet gdje mogu učenike uputiti u razne tehnike. I mislim, to je svijet u kojem stvarno nema kraja, idejama nema kraja, uvijek nešto smišljam novo, oni su zainteresirani, vole isprobavati nove tehnike. Tako da, evo, sudjeluju na različitim natječajima, dosta su angažirani, tako da, evo, sve skupa lijepo. Evo za kraj, ako se nekome ove slike svide, mogu zapravo i kupiti na taj način opet pomoći udruzi Slap. Tako je. Ukoliko se nekome svidi slike, dakle kada dođu posjetiti galeriju u radnom vremenu, mogu se javiti, dakle u dežurstvu, imamo popis, slike su numerirane, ako je neko zainteresiran može kupiti sliku, odnosno uplatiti novac na račun i po završetku izložbe koja je
koje je datuma 12.12. odnosno poslije toga može preuzeti svoju sliku i evo na taj način pomoći obiteljima, oboljele djece, jer mislim zaista ja sam prošla tu tešku bitku kao hajmo reći odrasla osoba, ne bi stvarno nikom poželjela da prolazi tako nešto, a mogu misliti kako je tako tek obiteljima oboljele djece, iako mi sad skupljamo neka financijska sredstva, nekad je zaista dovoljna samo jedna ili nekoliko lijepih riječi da čovjeku bude lakše u tako nekoj teškoj situaciji. Kraj godine već je tradicionalno povod za rezime godine na izmaku. A već dugi niz godina na kraju sezone književno-likovno društvo Berislavić otvara svoju godišnju izložbu slika. Ove godine prvi puta u Radničkom domu izlažu članovi Berislavića, no i likovne radionice Brod. Prva zajednička izložba dvaju brodskih udruga iz kulture predstavila je više od 50 autora različitih likovnih senzibiliteta i izričaja. Evo priče. Pa većina nas smo inače bili privatni prijatelji, tako da ovo nije baš jako neobično. Berislavić ima ovo 27. godišnja izložba i prvi put s nama zajedno izlaže i kreativna radionica, prijateljsko, amatersko likovno društvo, slično nama. I drago nam je da je to tako ispalo. Rekli bismo da je ovo već jedna tradicija pri kraju nove godine izložiti onako reprezentativne radove 2019. Pa što je to izloženo, tko su autori, koliko vas? Ovdje izlaže oko 50 autora, ima oko 60 slika. Motivi? Na godišnjoj izložbi su uvijek slobodni motivi, znači svako pokušava prezentirati ono u čemu je najbolji. Zato većina je radila pejzaže, ali ima svakako i teme. Vidimo da zapravo neki slikari su već napravili onako odmak od klasičnog, vidimo i neke apstraktne motive, malo suvremenije izražaje, neki su se zapravo odmaknuli od svojih klasičnih motiva. Pa ja općenito primjećujem napredak. Dosta slikara je napredovalo u svojim radovima, imamo i novih članova. Ako ćemo pričati za početak o likovnoj radionici Brod, ja sam krivo rekla, ali nije toliko krivo, kreativna radionica Brod. Vratimo se, mislim da je bila 2001. Je li tako? Upravo tako, ali došlo je do promjene, pošto je profesor Gol preminuo, onda smo došli do toga da promijenimo malo ime i ostalo je isto likovna radionica, samo smo umjesto kreativne dali smo likovnu. Ništa drugo, sve je ostalo isto, radimo po njegovom planu, kako je on zamislio, ali njega nema, žalosno, ali tako je. Prisjetimo se u povijesti likovne radionice, doista ste imali od koga učiti. Radili ste baš na tome, usavršavanju tehnike, učenju, dijeljenju nekako iskustva likovno. Pa čujte, Gol, kao Gol ime je jako veliko poznato, profesor je strašan bio i ostavio nam je stvarno veliku stvar u nasljeđe da nastavimo raditi kako nas je on naučio. A ima i tu još i drugih prijatelja koji su dolazili, pomagali, tako da nakon ovih 15-16 godina koliko postojimo, nešto smo napravili i za nas stoji isto i priznanje grada Slavonskog Broda, tako da smo zadovoljni dosadašnjim radom. A u budući samo trebamo podmladiti malo ekipu, jer ovo je već treća dob, pa treba malo svježije krvi.
što se tiče brojki, članova, koliko vas je trenutno? Trenutno nas je 11, aktivni smo stvarno maksimalno i to je starija dob, treća dob, kako ja kažem, treba nam mlađih ljudi, ali ne odustajemo od ovoga što smo zacitali, a to je druženje i slikanje. Ako pogledamo rad recimo gospođe Sudarević, Irene, možemo jasno se sjetiti da je zapravo polazišna osnova svih brodskih slikara nekako bio taj akvarel, nekako se uvijek rado svi vraćaju nje. Slavonski Brod je poznat i jedini, ja mislim, u Hrvatskoj koji gaji akvarelističku koloniju. Imamo jednu strašnu Savu, a i ovo ostalo je u krvi, ostalo nama da mi naslijedimo dalje, jer akvarel je naš. I ostaće naš, jer Sava je naša, a onaj motiv za slikanje. Evo možda da sumiramo i 2019. Što ste radili, gdje sudjelovali, gdje bili? Pa što smo radili? Sva što smo radili, bili smo na kolonijama jako puno. Surađujemo sa vanjskim suradnicima, gradovima iz županije, van. Idemo u inostranstvo, a bila nam je najjača stvar kolonija, naša likovna kolonija u 15.9. na rijeci Savi. Mislim da je bilo izuzetno i jako posjećeno bila od ljudi i od slikara. A kraj, evo ovo zajedničko, što se nije do sad desilo u gradu Brodu, da dvije likovne radionice, odnosno dvije grupe rade i da jedna drugu podržavaju i onda u Skavu došla je ideja da napravimo 2N, dakle dvije likovne radionice, jedna izložba i završetak godine može biti stvarno jako, jako lijepo. Prvi puta da se spajaju dvije udruge u jednoj izložbi? Prvi puta, i oni rade desetljećima, mi radimo i nikad nismo imali ovakvu suradnju, ali kažem, samo kava je bila povod da napravimo ovako nešto na kraju godine zajednički. Mislim da je ova dobra suradnja i da ćemo to odraditi i sljedećih godina. Na kraj rekli ste trebali bi se pomladiti, dakle poziv je otvoren, ukoliko želite slikati, učiti od starijih, čak prenijeti dio golovog iskustva, vrata su otvorena. Upravo tako, ovi mlađi ljudi koji, ajde i ja sam bio takav pa sam išao prije u restoran ili negdje dalje na plesnjak, ali ovo je zadovoljstvo doći, odmori dušu, slikati. A mi smo otvoreni za suradnju, može se naučiti od starijih članova, imamo i vanjske suradnike, akademske slikare koji dođu i pomognu, odabir slika, tema i svega, prema tome nije nikakav bauk doći i družiti se s nama. Dakle, ja bih priču počela s tim kad ste vi zapravo ušli u svijet slikarstva i kako? Pa, u svijet slikarstva sam ušla davnih godina, a u Berislavićima sam već 10 godina. Evo, u tih 10 godina vjerujem da ste i radili, i napredovali, i rasli, i nekako mijenjali svoj slikarski izričaj. Je, da, u početku su to bili nekakvi pejzaži, apstrakcije, koje su i evo i dan danas, odnosno večeras ovdje na zidu. Što ste odabrali ove godine za motive? Ove godine su ribice, šarene ribice, a naziv moga umjetničkog dijela su Plave dubine. Pa ovaj put sam neko cvijeće malo apstraktno, malo sam htjela da budem drugačija nego sam inače, pa sam eksperimentirala ono. Inače najčešće radim pejzaže i cvijeće ono vazama i tako. Koliko dugo je sad već slikarskih godina iza vas? Pa ima 25 godina kako slikam. Kako slikam i mislim da ni jedan dan nije prošao da bar ne razmišljam o slikanju ako ne slikam. To je dosta ovako hobi koji je, da tako kažem, i opuštajući i kreativan, ima puno segmenata. Je, pa ja to uvijek kažem da mi je slikanje ono promijenilo život u jednom pozitivnom smislu. Imam neko mjesto gdje pripadam, imam prijatelja dosta tu i radim nešto što jako volim. Zapravo mi svi koji smo u tom društvu, nama je slikanje hobi, to nama nije zanimanje i mi to radimo čisto iz ljubavi i zato što to volimo. Evo, obzirom da je božićno vrijeme, treba reći da se puno humanitarno radilo svih ovih godina, vjerujem i ovo.
Pa da, uvijek sudjelujemo u humanitarnim tim akcijama, onda radimo dosta za škole, da se opreme škole, onda u stvari ko se god obrati, kom god treba, mi smo tu da damo, da pomognemo sa svojim radovima. Napravili ste, još ćemo se toga prisjetiti, jednu prekrasnu stvar, a to je da ste posjetili članove udruge Lokomoto i na neki način njima otvorili nove horizonte, pomogli, da. To je jako velika stvar. Ima već nekoliko godina kako smo počeli tu suradnju sa Lokomoto. I oni do tada uopće nisu ni slikali, niti su, mi smo s njima radili i sad među njima ima jako dobrih slikara i oni isto organiziraju izložbe i jako su aktivni. Jedna divna priča. Jedna divna priča i sretni smo. Zapravo mislim da smo i mi bili u tom društvu, u tom okruženju sretni. I što pomažemo, a što su to iznače krasni ljudi i fina atmosfera. Što se tiče 2019. što je obilježilo godinu? Pa, održali smo do sad 4 kolonije. Našu tradicionalnu međunarodnu proljetnu koloniju. Zatim smo bili na koloniji u gimnaziji sa Matija Mesić povodom 100-godišnjice rođenja. Tako. Radili smo 2 humanitarne sa društvom Regoč i sa društvom Marini Obrac, mislim da se tako zove. Treba reći da brodske udruge radili jako... smo veliku koloniju s povodom Dana branitelja. Treba reći da brodske udruge jako često zapravo daju svoje slike za humanitarne svrhe. Kako to izgleda? Kolike cijene uopće postižu? Pa, ja mislim da to prvenstveno ovisi o onom ko organizira i kog pozove. Slike su se prodavale od 300 do 2000 kuna. Na aukciji koju su recimo organizirali Marijini obroci. Još ljepša ovako misija i poslanje amaterskih slikara. Pa tako nekako. Evo, kakav je plan za 2020? Pa ja mislim da se neće značajno mijenjati. Prvo ćemo držati par naših klasičnih likovnih radionica. Htjeli bi ponovo otvoriti školu slikanja. U tom nas vjerojatno će i uvoditi Josipa Čeliković, likovni pedagog, magistrica. To bi recimo vjerojatno bila najveća novost. Dakle, ako je netko otvoren za ideju slikanja, može vam se pridružiti slobodno. Da, bit će nam vrlo drago. Studenti Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti u Slavonskom Brodu odlučili su 10. puta prirediti Božićnu zvijezdu. Riječ je o glazbeno-scenskom programu koji je prvenstveno humanitarnog karaktera. U 2 večernje izvedbe u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić predstavili su fakultetski zbor, dramsku i plesnu grupu, a u goste pozvali ovoga puta športski plesni klub Astra, dječje postave folklornog ansambla Broda i Kuda Lovori Strnja, te pjevačicu Gabrielu Babić. Sva sredstva od izvedbi Božićnih zvijezda, prodaje kolača i ukrasa te sutrašnjeg rukometnog natjecanja bit će usmjerena na 2 adrese. Studentska akcija ići će za potrebe djece osnovne škole Milan Amruš, dok će dio sredstava utrošiti na darove djeci radnika Đure Đakovića. Evo kako su se sinoć predstavile brodske udruge iz kulture. Koji je smisao Božića? Jesu li to vrući kolači na stolu? Jesu li to skupocijeni pokloni pod jelkom? Je li to obitelj na oku? Je li to sjaj
i blještavilo lampica? Jesu li to božićne pjesme? A možda je ipak nečiji rođendan? Toliko je mnogo pitanja, a toliko je jednostavan odgovor. 10. godina zaredom, vjerovali li ne, 10 božićnih zvijezdi, nekada su bila 2 uprizorenja, nekada i 3. Sad to preračunajte koliko je to priredbi, koliko je to u stvari mladih ljudi koji su sudjelovali, koji su dali svoje vrijeme, ali isto tako koliko je naših građana došlo i podržalo njihovu božićnu zvijezdu. I mislim da kao prodekanica za nastavu Fakulteta za odgojne obrazovne znanosti mogu biti iznimno ponosna jer imam studente kakve nema nitko na sveučilištu Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, ali mislim i puno šire. Da smo negdje možda u nekom drugom gradu i da možda pripadamo nekakvoj drugoj sredini, ovo bi se puno i više i popratilo i medijski i na sve druge načine, a budući da smo ovdje radi samo u jednom malom dislociranom studiju u Slavonskom Brodu, cijela ova priča je možda ostala malo po strani, ali mislim da su i Brođani prepoznali. I što god da radite 10 godina zaredom, treba čovjeku reći svaka ti čast. Ovdje se ne radi o pojedincu, nego se radi o tako velikom broju mladih ljudi da je to zaista hvale vrijedno. Dječice, pjevajte veselu pjesmu, a svijeće na moru nekradosno pjesmu, jer blize bliži onaj čas, da nama duđe djeda mraz. Krenuli smo zapravo od 3. mjeseca kad smo skupljali novce, odnosno zapravo se javljali zbog projekta samo kako bi dobili novce, kako bi uopće sve ovo moglo započeti. Onda smo tražili sponzore, naravno imamo i 5 grupa, kreativna, plesna, dramska, zbor i pekarsku, i zapravo smo kroz sve to radili, na primjer pravili kolače, izrađivali svakakve, na primjer božićne vijence i sve ostalo, kako bi isto prikupljali i mogli zapravo da može doći do ovoga svega što je tu. Znači, sve sponzore koje smo pitali, trebalo nam je izrada plakata, medije također smo zvali da nam mogu zapravo proširiti vijest, da možemo zapravo 2 termina rasprodati, tako da puno je toga zapravo što treba se napraviti prije same predstave. Tko se sudjeluje osim studenta i studentica fakulteta? Znači, danas nastupa Kud Lovar iz Trnjana, također plesni klub Astra, zatim Fab i Gabriela Babić, naša sugrađanka, pjevačica. Rodna kruga, smo se pripremali i na pozornici ćemo izvesti akrobacije, plesi. Nije težak, samo se treba će redovno na treninge. Jel vi redovno vježbate, radite? Da. Koja je najdraža koreografija? Treme. Da. Ima treme sad, cura, prije nastupa? Thank you.
pitanja, od kad plešeš folklor i zašto? Plešem od 8. godine i plešem ga zato što mi je super, volim ga. Koliko je to sad već godina plesa iza tebe? Jedna. Super. Reci mi, evo, što ste pripremili večeras, jedna ovako zanimljiva priča. Pa, pripremili smo nastup i kako kitimo bor i idemo na ponoćku i eto. Se razlikuje ta tradicijska priča od Božića kakvog danas slavite? Pa, mislim da da. Mi se uvijek rado da zovemo humanitarnim akcijama, ja i moje prijateljice prvenstveno, pa tako onda i ono što radimo, tako i ovaj dječji kud, kuda Lovar Trnjani. Što ćete večeras izvesti? Večeras izvodimo običaj kićenja bora, dakle prikazujemo kako se prije sa mačcima kitio bor na badnjak i malo plesa i odlazak na ponoćku. Koliko su evo mali stanovnici Trnjana i okolnih mjesta zainteresirani za folklor? Pa mogu reći da iznenađujuće jako dobro. Bilo nas je preko 40, sad se nešto smanjilo, jedan dio je otišao u srednju školu, ali evo, dok još uvijek ima djece, mi ćemo imati kud. Što se tiče evo nastupa i 2019. kako biste ju ocijenili? Super, odlična, uspješna godina za kud. Revija naša, obnavljamo baštinu, bila je stvarno super i proširila se sada na cijelu Europu. Zaista dobra godina. Nadamo se još bolje 2020. Priča ima jednu humanitarnu notu. Da. Pa da, mi smo zapravo u sklopu jednog kolegija otišli u osnovnu školu Milan Amruš i zapravo stečeni onime što smo vidjeli, zapravo smo odlučili da ćemo njima pomoći i zato smo se to za njih i odlučili. I onda je nakon toga nastala ta situacija sa Đurinim radnicima i rekli smo mi to možemo i njih smo zapravo uključili, odnosno njihovu djecu kao poklone zapravo da im dajemo i eto. Svakom novom generacijom dolazi nova ideja, nova priredba, novi gosti, ali i ovi gosti koje ćete vi i danas vidjeti, koje ste vidjeli prethodnih godina, uglavnom voditelji tih skupina su naši ili sadašnji ili bivši studenti. Tako da se u stvari cijela ta priča se vrti oko naših studenata i mislim da je to zaista, zaista predivno i bez obzira kako god bilo, dakle kako god bilo raspoloženje na fakultetu, kakva god generacija bila ta peta godina koja povede, oko Božićne zvijezde se svi slože. Znači da ipak ih ujedini taj jedan Božićni mir i nekakva želja da pomognu zajednici i na kraju krajeva da odaberu kome će donirati. Nikada to nije netko koga mi predložimo, nego to uvijek biraju studenti i biraju zaista one koji su potrebi i uvijek su to djeca. Mislim da ste to primijetili. Dakle, uvijek se vrtimo oko djece jer to je njihovo pozvanje i poslanje kao budućih učitelja i odnosno učiteljica, odgojiteljica, odgojitelja da se brinu, da se skrbe za djecu i mislim da to naši brodski studenti itekako izvrsno rade. Svi pričaju o Božiću, a ja stvarno ne znam kako se slavi. Moramo li baš svake godine kupovati darove, okititi bor, ispeći kolače, prasence? A tko je djed Božić? Zašto pijemo pšenicu? Pa ja stvarno ne znam što želim ove godine za Božić. A je li možda vi znate
pitanje. Dođi, pokušat ćemo ti objasniti. Stvarno svima hvala što su odvojili svoje slobodno vrijeme u ovako nešto dobro, zapravo rekla bi predobro, jer je ovo stvarno velika čast i nismo htjeli preskočiti jer ipak je to 10. jubilarna Božićna zvijezda i svi smo se zapravo potrudili i htjeli smo da ostvarimo naš cilj. Hvala što ste večeras bili s nama. Doviđenja.